Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Knjiga Riznica mudrosti u kojoj su sadržane još tri druge moje knjige, sve zajedno objedinjene kao četiri u jednoj ili četiri knjige u jednoj knjizi. Na kompjuter je to tako urađeno sa ovim formatom i sa ovolikim brojem stranica naslovljene kao Riznica mudrosti. U prvom dijelu nalazi se poučne korisne priče i kaje kojih ima oko 170. Znači, jedno more poruka i povuka kroz ove e, korisne priče, a poslije toga ima knjiga e, Zaštita od šejtana ili Putevi spasa. Kako se zaštititi od šejtana. posebno sad u vremenu deđalove navigacije, kad nismo načisto ko nam servira misle, odakle fatamo ideje i svemira, na kojoj se frekvenciji nalazimo, pa je korisno da i... i tu knjigu koja se nalazi u sklopu ove riznice i mudrosti, zaštita od šetana, zatim e, knjiga e, dobra djela, tajna uspjeha, kako se sa, možda sa lako, malo dobri djela možemo spasiti e, na ovom i na onome svijetu i knjiga e, snagom vjeri do uspjeha. Eto, to je otprilike ova Liznica Mudrska koja je dosta tražena, koja se dosta traži zato što ima četiri knjige u jednoj knjizi.